Dobar večer, poštovani gledatelji. Počinje dnevnik Vinkovačke televizije, posljednji ove godine. Evo što donosimo. Bez proračuna u 2012. vijećnici se u Iloku nisu složili ni oko odluke o privremenom financiranju, novi izbori na pomolu. Kako ih provesti u djelo, novogodišnje odluke donose mnogi, pridržavaju ih se tek rijetki. Vrhunac Rock Marin Festa, hladno pivo zagrijalo Vinkovčane u drugoj večeri festivala od kojega su sredstva namijenjena udruzi Bubamara. Na samom početku dnevnika, kao i svake godine na Silvestrovo, prenosimo čestitke. Evo što su vam poželjeli župan i gradonačelnici Vukovarsko-srijemskih gradova. Svim žiteljima Vukovarsko-srijemske županije puno zdravlja, sreće i zadovoljstva u 2012. godini. Cijenjene Vinkovčanke, dragi Vinkovčani, želim vam sretnu i u svemu uspješnu 2012. godinu. Neka vas kroz cijelu sljedeću godinu prati radost, obiteljsko zajedništvo, poslovni uspjeh. Neka vam 2012. godina bude bolja od ove koja je iza nas, vjerujući da ćemo u 2012. godini doživjeti i poslovni uspjeh i gospodarski razvitak i jedan bolji životni standard za sve nas u Vinkovcima, a uvjeren sam tako i Republici Hrvatskoj. Svim žiteljima Vukovarsko-srijemske županije, građanima Republike Hrvatske, a posebno mojim Vukovarcima, želim sretne blagdane, dobro zdravlje i sreće u 2012. godini. Svim žiteljima Vukovarsko-srijemske županije, svim mojim županjkama i župancima, želim čestitati još jedanput sretan i blagoslovljen Božić i sretnu novu 2012. godinu u kojoj očekujemo da u vremena koja su tako kako jeste, da budu bolja. Ja se nadam će to biti tako. Želim puno zdravlja, mira, sreće i posla. Svim građankama i građanima Iloka zaželio bi uspješnu 2012. godinu u nadi da će biti uspješna za grad Ilok kao i što je bila 2011. godina. Poštovane građanke i građani grada Otoka, žitelji Vukovarsko-srijemske županije, puno zdravlja, sreće i Božeg blagoslova u sljedećoj godini, od srca vam želim. A iako im je gradonačelnik poželio uspješnu sljedeću godinu, pitanje je kakva će ona u Iloku biti. Naime, tamo nije usvojen proračun za 2012. godinu. Nakon što su vijećnici nisu uspjeli dogovoriti oko proračuna, nije donesena ni odluka o privremenom financiranju. Posljedica je raspuštanje gradskog vijeća i vjerojatno novi izbori. Zašto se još mora pričekati odluka Ministarstva uprave? Od ukupno 16 vijećnika u gradskom vijeću za proračun su glasovali vijećnici HDZ-a, njih 5, dva vijećnika HSLS-a i jedan DC-ov. Vijećnici HSP-a dr. Ante Starčević, HSS-a, SDP-a i SDSS-a bili su protiv. Iločki gradonačelnik Miroslav Janić o svemu će u ponedjeljak obavijestiti Ured državne uprave. Janić je razočaran i ističe kako mu nije jasno o čemu je riječ. Najviše ga brine sudbina najistočnijeg grada u kojemu će sada zbog novonastale situacije biti spriječeni mnogi razvojni projekti. Ponajmanje mu je, kaže Janić, jasno ponašanje donedavnih koalicijskih partnera iz HSP-a dr. Ante Starčević, s kojima su do sada zajednički donosili odluke o projektima, kao i prijedlog proračuna za 2012. godinu. Podsjetimo, koaliciju su iz Starčevićevog HSP-a raskinuli prošli tjedan kada u gradskom vijeću u prvom pokušaju nije prihvaćen proračun. Posljednji dani u godini nerijetko su prigoda za donošenje novogodišnjih odluka. Prestati pušiti, krenuti s dijetom, promijeniti neke navike. Sve su to odluke kojih se mnogi već nakon ponoći ni ne sjećaju. Mislim da je to u redu, samo ako ljudi budu dosljedni tome. Mislim da nisu izvedive nikako. Ne. Neki su svjesni da se novogodišnje odluke uglavnom krše. Drugi novu godinu ipak vide kao priliku za novi početak pa donose neke odluke. Najčešće su one poput prestaću pušiti ili krećem na dijetu. Jedino bi na dijetu mogao, hvala. Ima i onih konkretnijih pa su njihove odluke ujedno i želje. Da ostane na poslu na kojem trenutno jesam. Ima i onih koji iz nekog razloga misle da nema potrebe za novogodišnjim odlukama. Ma ne donosim, pa ja više nisam u tim godinama da planiram nešto. Ja sam umirovljenik, a ne očekujem ništa dobro
u sljedećoj godini samo gore nego što je bilo. Sve sam prestao na vrijeme, sada uživam. Može se odlučiti definitivno bilo kada, nova godina nije ništa posebno. Zato. Ipak istraživanja potvrđuju drugačije. Novogodišnje odluke donosi puno ljudi, ali već krajem siječnja ili u veljači zaborave na njih i nastave po starom. Dobro bude, ako ih donesem, karakter i tako to, pa da. Krše li se? Ne krše. I ja mislim da si to općenito krše. To si malo obećaš, možda 15 dana u prvom mjesecu i onda opet si po starom. I da nećemo trošiti, opet sve po starom i tako da, ne znam, samo se tješimo. Kao i sa svakom odlukom u životu, tako je i za ove novogodišnje značajno ne samo ih donijeti, već skupiti dovoljno odlučnosti i pridržavati ih se. Gledam da budem što bolji, da se držim odluka, evo. Gledam samo da sam što bolji otac male moje, vidiš. Svi imamo, ali koliko su ostvarile, to je veliko pitanje. A možda novogodišnja odluka može biti humanitarno djelovanje. S tim ciljem hladno pivo stiglo je u Vinkovce. Doduše nekoliko dana kasnije nego je planirano prvobitnim programom Rock Marin Festa. Zbog bolesti gitarista popularnog sastava koncert je bio odgođen. No to nije zasmetalo svim ljubiteljima ovakve vrste glazbe i svim dobročiniteljima koji već četvrtu godinu podržavaju Rock Marin Fest da se odazovu drugoj večeri festivala koji se održava u spomen na tragično preminulog Marina Pokrovca. Prikupljena sredstva namijenjena su udruzi osoba s invaliditetom Buba Mara. Frontman grupe Hladno pivo ističe kako se rado odazivaju humanitarnim koncertima, osobito kada je riječ o već dokazanim festivalima kao što je Rock Marin Fest. Ima jako puno tih humanitarnih koncerata na koje nas zovu i biramo ih pažljivo zato što ima jednostavno previše, tako da 3-4-5 koncerta odradimo godišnje. Vrlo često je to direktno za ljude koji, znači, ne znam, svirali smo za čovjeka koji je stradao saobraćajnoj nesreći, njegova familija organizirala pa smo išli direktno, znači, bez nekakvih tu menadžera i ne znam, nekih posrednika. I u ovakvim manifestacijama koje su već dokazali kao kvalitetnima. Kada je to još u vrijeme blagdana i darivanja, osobito je zadovoljstvo sudjelovati, dodaje Kekin. Godina na izmaku, iako je mnogi tako ne bi ocijenili, za Hladno pivo bila je uspješna. Nama ovo svaki put kad izdamo album, to je velika stvar, to u godinu pamtimo i ostaje zapisano u našim analima jer izdajemo jako rijetko albume, kad bi se malo bolje gledalo svake 4 godine. Tako i 2011. što se tiče toga je nama bila jedna dobra, lijepa, kreativna godina. A godina koja dolazi mogla bi biti među uspješnijima za udrugu Buba Mara, koje su namijenjena sredstva prikupljena na Rock Marin Festu. Naime, dobili su nove prostore u zgradi 6. škole koja seli u svoje nove prostore, a sada će ih lakše moći opremiti zahvaljujući upravo ovim sredstvima. Jako sam zahvalan svima koji su kupili kartu, koji su došli uživati u glazbi. Posebno sam zahvalan svim izvođačima, glazbenicima, sponzorima. Buba Mara će znati ovo iskoristiti. Popularni bend kao vrhunac festivala stigao je u Vinkovce malo kasnije nego je planirano prvobitnim programom Rock Marin Festa zbog bolesti gitarista. No unatoč tomu, Hladno pivo zagrijalo je publiku. Za sve gledatelji Vinkovačke televizije želim im da im bude godina bolja nego prošla i da budu zdravi, veseli i nasmijani, da se više ljudi općenito smiju. A smijeha bi moglo biti u gimnastičkom klubu Hrvatski Sokol. Još jedan humanitarni koncert održan je u Vinkovcima, a u sportskoj dvorani Lenije sviralo se i pjevalo za kupnju gimnastičke sprave za ovaj gimnastički klub. Koncert je organiziran kako bi se potpomogao rad kluba i njegovih članova koji i sada sukladno uvjetima bilježe dobre sportske rezultate. Pomoći je odlučila županijska organizacija žena HSS-a Hrvatsko srce. Koliko je građanima Vinkovaca stalo do gimnastičarskog kluba Hrvatski Sokol moglo se vidjeti i po posjećenosti ovog humanitarnog koncerta. Potporu klubu sudjelovanjem na koncertu dali su tamburaški sastav Džeram, Tomislav Čustić, Branko Čulić, Lili Puti, sami gimnastičari i mnogi drugi. I u ovo vrijeme krize građani su pokazali humanost i dokazali da su spremni pomoći kada je u pitanju nešto od važnosti za budućnost ovog grada. Ovaj koncert je povodom potrebe, odnosno koja se ukazala da se pomogne gimnastičkom klubu Hrvatski Sokol, a mi u HSS-u, odnosno Hrvatsko srce prvenstveno, jako puno pomažemo i aktivni smo takvim akcijama, pa smo odlučili ovdje odraditi taj dio, odnosno pomoći im
prikupiti sredstva za kupnju nove gimnastičke sprave. A za tu neophodnu gimnastičku spravu potrebno je 30.000 kuna. Koncert je prvi korak u realizaciji projekta. Organizatori su i više nego zadovoljni odazivom publike. Odaziv je izuzetno dobar, prodalo se jako puno karata i vidim da ima još posjetitelja koji su kupili kartu danas, a ne u predprodaji, i izuzetno smo zadovoljni s tim. Udruga Hrvatsko srce iz Soljana pomogla nam je organizirati ovaj humanitarni koncert, jer smo pred kraj godine shvatili da redovna sredstva iz gradskog proračuna jednostavno nisu dovoljna i u godini krize su nam uskraćene. Djeca su shvatila da sami sebi moraju pomoć i to je ono što je pozitivno iz ove akcije, znači odrastaju. Gimnastikom se danas bavi sve više djece. Sukladno uvjetima kluba Hrvatski Sokol i ostvaruju dobre rezultate. No gimnastički klub nema vlastiti prostor, već treninge radi u terminima dostupnim u dvorani 3. i 4. osnovne škole. Nadaju se u budućnosti i novim prostorima, spravama, kako bi ostvarili još bolje sportske uspjehe. A uspjehom poput pola stoljeća rada ne mogu se baš svi pohvaliti. Prvi radio u boji, Radio Đakovo, proslavio je 50. rođendan. Tim povodom u eteru su se izmjenjivali brojni gosti, tamburaši, bendovi, solisti, sadašnji i bivši voditelji. Organizirane su i nagradne igre za slušatelje, a izabrana je i najljepša torta među 50 pristiglih sa svih strana. Proslavu je uveličala i ni manje ni više svjetska zvijezda Lady Gaga. Proslavljena je 50. obljetnica postojanja prvog radija u boji. Kao što je bilo i najavljeno, a poštujući dogovorene uvjete, bez publike i medija veliku obljetnicu uveličala je Lady Gaga. Riječ je naravno o promotivnom potezu, pa je na radiju zapravo boravila dvojnica, a organizatori tvrde kako vijest da je stigla u Đakovo nisu smjeli objaviti dok nije napustila Hrvatsku. I mi smo oduševljeni tim njezinim potezom, oduševila nas je svojim posjetom, svojim ponašanjem, svojim izgledom. Sretni smo što smo uspjeli upriličiti jedan takav spektakl, evo, za 50. rođendan. Osim Gage, prostorije Radio Đakova posjetili su brojni slušatelji koji su 24 sata uz radio u boji. Imaju jako raznolik program o svim temama za sve generacije. Jako su zabavni, informativni, kulturni su, ne znam, same pohvale. I od onih ranijih generacija, od već pokojnik nama jako dragoga Mirka Kladarića, Nade Varšave i ostalih koje ja možda i ne znam od ranije, ovi mladi su imali od koga učiti. Jasenko Ivanetić, urednik i voditelj popularne tamburijade, samo je jedna karika u lancu koja veliki broj slušatelja veže uz njegovu radoslušanu tamburijadu. Tamburijada je već nekako prepoznatljivi, evo, na svu sreću, znak kada je riječ o tamburaškoj glazbi, Radio Đakova. Tamburijada je već imala svoje rođendane ovako velike koje je proslavljala, do sad ih je imala 5. I proslavili ih je negdje, svaki koncert je bio oko 4-5 tisuća ljudi uz brojne tamburaške bendove, evo i prijenos vaše televizije, na čemu sam jako zahvalan. Tijekom tih 50 godina kroz ET Radio Đakova prošao je veliki broj više ili manje poznatih glasova, spikera, voditelja, novinara, urednika, direktora i suradnika. Svima njima, kao i današnjim djelatnicima, cilj je ostati glas iz srca Slavonije, biti i dalje radio moga grada, unijeti u domove slušatelja vedrinu prvog radija u boji i biti u stalnoj vezi sa slušateljima. A mi se trudimo biti u stalnoj vezi s vama, poštovani gledatelji. Tako će biti i u 2012. godini. Bilo je ovo sve u posljednjem dnevniku 2011. Uz poziv da nas pratite i dogodine, ekipa Dnevnika želi vam ugodan nastavak večeri i uspješnu nadolazeću godinu. Ostanite uz samo za vas pripremljen program Vinkovačke televizije. Do nagodinu, doviđenja.